ime samostano i ime Gvardijana želio bi čestitati Jozi na ovom jedinstvenom događaju, ne samo za njega osobno, već za cijelo selo, da je da seoski mladić iz čisto amaterskih pobuda, a oni imaju svi neke umjetniče žice, samo pitanje kud je koja okrenula. Ovdje izlaže na ovom mjestu. Jako nam je drago, Gvardija, pozdravi i čestite i svi frate, budući da nije mogao doći, onda će otkupiti 20 knjiga, toliko da ima u samostanu svaki frate. A donekle sam i ja kriv za ovu knjigu, zbirku pjesama, na dva sprovoda došao je Jozo k meni i zamolio me da pročitam stihove koje je on napisao. To je njegove sestri, tetki Sofiji i Mirku Kožulu Peljetiću. A ja sam zažmirio na jedno oko, nisam baš poštovao sve crkvene kanone, pa sam ja to lijepo pročitao. Nakon toga sam mu rekao, pa ovo vrijedi, ovo bi trebalo objaviti, trebalo izdati. Pa tu je možda začela se ideja o izdavanju ove zbirke i onda za uzvrat on je mene, jednostavno ti moraš pročitati moje pjesme, pa eto ja ću pročitati njegove pjesme. Prva pjesma je Glas Iskona Turčinovići, Jozo Kožu-Begović. Tu na stražnici, tu sam usidre, na stijeni ljutoj, na zemlji škrtoj, savijenih leđa, potocima znoja, rođena je grudica moja. Tu gdje mokašnica vri, tu su moji korijeni. Tu gdje u osunčanoj vinini sunce se toplo gnjezdi, stvarajući slatki nektar u svakoj drini. Tu jesen u čokotu već sniva, bukar uz ognjište, dok kruži onaj osmijeh rumeni. A dolje, u mokroj poljani, još jure didovi konji vrani, momci mladi svemu višti, ko vitezi na bojišti. Tu na svakoj lipi se otkriva sav raskoš boja zlatne jeseni. Umilni pjev pastirica, sve gore do gorica, težacima je ozarivao lica. A gradina u suncu zagrljena, dok milozvučna zvona zovu nas ispolja. Večer je, zdravo Marije je čas. Rapsod na putu sa zvijezdama, Jakov iz Gorice slaže hrvatske bisernice. Ancila uljepšava cvijet, uljepšava svijet. Čudesno je to proljeće zagrude, tu snovi se gnjezde, a ljubav se okiva u zvijezde. Livade i proklanci, prodoline klanci, zaljubljeni maslašci, ushićeni jaglaci. 1741. godine gospodnje, mate s 12 odrasli i 4 djece iz progonstva se vrati. Ušao je u dušu svog zavičaja, svoje Hercegovine, svoga širokog brijega Turčinovića. On svojom zbirkom pjesama Jozo će vas kožu Koljić uzeti za ruku i reći vam sve što mu je na srcu. A tako osobno i jedinstveno, ali u istinu, neponovljivo, provest će vas svojim perivojima i s vama zastati na svim počivaljkama. Odličaj naslov. A njih uvijek ima na dugim i vijugavim, uzbrditim putima. Usput će vam pokazati gradinu. I kako se sutoni zore s njom dogovaraju šapću. Trpla će vam pokazati i sva njezna čudesa, Golubinjaču i Goru, i Vrlet Ljut i Jerar, i kako su ga s Bovčanima dilili. I jabuku, jabučicu, polugrinu, grabovinu. S vama će Dobriga pivati i gospin plač i kangu.
I skakali ma na mokrašnicu. Evo, ovo smo gonjali, je li mokrašnica, ali mokrašnica. Ostala je ovdje mokrašnica. Svladati. Ubraće vam usput toliko ljekobilja i cvijeća, razaznaje ga i pamti mu imena Milina jedna. I pričat će svoje uspomene. Sjećat će se ljudi mnogih, uglavnom mrtvih. Biće svjestan svoga staništa. Jer samo se tako postaje veliki. Reći će ti kako se divi Frajanku Bubalo i zašto. Trpla skakale Crčkog potok i bistra voda u mokrašnici, gumno, put glavici. To ovo malo naše sirotinje u kraljevsko ruho obukao si da budemo dostojni i ponosni. Veli da Janko učinio. I o svome će ti rođaku Bobi pričati. Svide se našem Bogu njegovo nasmijano lice i on reče anđelima, idite mi u zemlju Hrvatsku, dolje zli rat svoje zlo sjeme sije. Ima jedan cvijet, ima jedan momak, Božo mu je ime, u odori bojaki. I Ozo će u svojoj majici pjevati i sjećati se kako umire u sjeni mostarskih platana. Bila je ona prijatelj vjetru, veo plavog neba, na postelji bijelog oblačka, zraka sunca, zornici, ka prose na usnici, ustreptalog ljubkoga maslačka. Ta je osoba usmjerila pjesnika u život. Ona mu je pokazala ljepotu doma, ognjišta, zemlje, krajobraza, od brda i polja. Ona mu je rekla što je to život, što Hrvatska, što brig, što dragi Bog, što vrijeme, što vječnost. Ali je to tako zorno i majčinski učinila da više nikad i ništa od svega toga u svome životu neće zaboraviti. Zato će sve te ljepote s njim plakati kad ona ode Bogu s kim se, evo, na smrtnoj postelji dogovara. Zbog nje će proplakati Trtla. Rujna zora i livatsko cvijeće. Zlatna jesen i divno proljeće, za njom će tugovati vjetar. Što još više, nikad kosu, što joj više, nikad kosu, mrzit neće. Jozo je ušao u dušu svoga zavičaja, svoje Hercegovine, svoga Širokog Brijega. Turčinovići su mu u krvi. S njime liježe i ustaje, u njima izbraja studeni i žege. Tu je usidreno njegovo životno stanište pod brdom Trtala i okriljeno polje. Uvijek na putu, izmjerenom počivaljkama i ubrdo i upolje i naprijed. I dalje ako zatreba, a tako često je trebalo. Cvjetina je gomila nad selom i bdije da selu sam bude miran i lagan. A od cvijeti znaju tek stariji, pa tako i manda kožu od penjača. Vako ti je to bilo. Davno, davno za turskog zemana, gdje je sada crka naša, bila je tu prelijepa cvijeta. I njenog mladog života bio je tu koban kraj. Tu joj glave dođe turski zulumčar, tu joj je i odar, gdje je sada crkva naša. Njeno mlado tijelo turskoga mača, za Kristovu vjeru i hrvatsku zemlju, krv je prolila. Nastavlja manda od cvijete i njezina života na svoj i svoga Mirka. A cvjetina gomila i sada harne grebe i kosti predaka s Gospom ozdravlja, skrbi i čuva i dan i noć. Jozana zna u gornje stanje, blidinju, badnjim i masnoj luci povesti, jer su gore njegovi ljeta ljetovali i svilama silili i orali i sijali i sadili i blago svoje na poljima pasli. Dragajice drže skute keđare, prva zraka sunca poji niz litice, umila je kapljom rose svoje lice, zadivljen je pogled muvarnice, dubok kao brčan, što se osmjehuje, nijemo dan od pozdravlja,
Smrekovom bukarom gostu nazdravlja. Bistrim pogledima rama se izvija. Ravašnica se nad njom blista sred sunčeva sjaja. Cvijet s cvijetom zagrljeni. Mladim ljetom bilinac opčinjen je. Pločno nosi u kosi snijeg ljeta. Još pradavnim stazama šeta, nu mladog sokola nad gozdom zanesena, koda svojim očima ne vjeruje, pa se nadvisuje. Poljanom šeta usi tako mladog ljeta. Nikad takvog sjaja u blidinju, plavog neba oblak cvijeta, op mladi oblak sa čvrsnice šeta, noseć miris, pršuljina cvijeća, stižu ptice iz cijeloga svijeta. Vite jele branom nebo dosegnule, u Marije se oči zatvorele. Traži klance od Varvare do Keđare, kud se išlo putajice, prošlošću će slavno našom poći. S divom će se negdje u osami sresti i k nama je začas dovesti, donijeti njene bistre oči i poruku će nam reći da nam suzu radosnicu iz očiju toči. Jozine se pjesme čitaju u dahu, bitke su, Jozo ima svoj ritam i svoj stih i svoj misao i sve to u njegovoj pjesmi živi onako kako je on to spjevao skladno. I vuče te i misliš, Bože, kako je ovo dobro. I drago mi je da je Jozo posluhnuo hladnu buru ščabulje, što se tako često zna zavijarti na trtle, i primio je u svoja prsa na grabovinam na cvjetnoj gomli, da mu je ostala u prsima i da je se ne može otresti. Neka usput opet sjedne na nekoj počivaljci i neka nas ponovno obdari ovako lijepim, dobrim i svojim pjesmama. Hvala vam na pozornosti.